Za ubistvo 15-godišnjeg Stanka Gligorevića iz Bijeljine, sudija Osnovnog suda u Bijeljini Jovan Savić izrekao je 18-godišnjem Momiru Iliću mjeru upućivanja u vaspitno-popravni dom u trajanju od 6 mjeseci do 4 godine. Odluka je izazvala razočarenje i revolt porodice, prijatelja, Stankovih školskih drugova i građana koji su organizovano čekali objavu presude. Sudija je odbio prijedlog tužilaštva da se izrekne kazna maloljetničkog zatvora za Momira Ilića, koji je po mišljenju sudije Stanka Gligorevića lišio života iz nehata u vrijeme kada je Ilić bio maloljetan. Okružni tužilac za maloljetnike Danica Stjepanović najavila je žalbu. Mi ćemo svakako uložiti žalbu i ja se nadam da će okružni sud imati više sluha i da će utvrditi da ovo djelo nije počinjeno iz nehata onako kako je to sud danas saopštio, nego da je ovo krivično djelo počinjeno sa direktnim umišljajem. Na kraju sam pitao da li je ovo za ubistvo djeteta ili ja nisam dobro razumio presudu. Kaže, jeste, to je za predmet Stanka Gligorevića. Od 6 mjeseci do 4 godine, vaspitno-popravni dom. Eto, to je život, to je slika države u kojoj živimo i zakona. Nemoj da sjećate, molim vas. Ništa više.